Uh, šta misliš ti o, o slaganju tog rostera? pa uh, gle, mislim, ja nemam, nemam, problema da on ne nekoga, pogotovo, pogotovo Durdava koji je sada eksplodirao do duše. Ako uzmeš njegovu sezonu, on je još i u prijateljskim utakmicama to je pripremenim pokazao da se može računati na njega na senijorskoj razini u Hajduku. Većinu ove sezone je dobivao prilike sada pred kraj ovog prvog kruga je pomalo eksplodirao, ali za tako mladog igrača nemam sad toliko puno problema da ga, da ga nije pozvao, pogotovo kada vidiš i konkurenciju koja postoji ok, za ovo kupljanje mislim da Matković nije bio dostupan, ali ono, Matković ti je tu kao lijeva noga s desne strane, Crnac koji ti je isto tako nešto, ostala krila koja može iskoristiti brdo napadača koje stvarno imaju, imaju gore, dosta velik firepower, tako da nemam toliko problema s tim da možda Durdov nije pozvan, jer zagovornik sam onoga da ipak se ide polako, nemoj sada nakon 3-4 tjedna dobro odigranih uh, gdje si donio Hajduku i neke bodove odigrao prilično važnu ulogu, da ga se automatski zove u 21, kažem, da ga je pozvao ne bi imao problema s tim i moglo se iskoristiti tom što si ti bio govorio u tom podcastu u prošlom taj momentum koji je on imao da si ga, ga mogao uključiti tu ali s druge strane mi je malo problematično kada e, zoveš igrača koji je sličnih godina malo, malo je stariji ali za njega koristiš e, uvjete koji nisu jednaki e, zbog toga zbog čega si Durdova izostavio s tog popisa jer ako se ne vara Molić kada je govorio o Durdovu je spominjao kako ne želi igrača koji je odigrao toliko malo utakmica toliko malo minuta ne želi ga sada stavljati odmah u 21 reprezentaciju polako postoje korac i sve to i donekle se slažem ali onda ne možeš baš s druge strane pozvat Mikića koji je odigrao značajno manje minuta nego što je odigrao uh, Durdov na toj istoj razini i onda govori da je to velik talent da si ti čak u to njegovo izjavi se više bazira na tome šta je, šta je njemu rečeno o, o Mikiću nego tome šta je on vidio gdje su mu razni treneri sugerirali da je to velik talent što možda i je u to neću ulaziti nije baš da sam previše upoznat Miho bi tu možda više koristio za, za te juniorske kategorije ali tu mi se ne sviđa ta razlika u vrednovanju onoga što Gledaš kod, kod jednog, na račun čega ga pozivaš, a što gledaš kod drugog. Tako da ono, tu mi je malo bilo diskrepancije. Ajde i prije nego nastavimo, ispoštujemo tog patrona, čije su sam pitanje uzem, Samo jednu želju ima, kaže Hajdučki pozdrav. Kaže Olić da je za Durdova bolje U17 da ne preskače stepenice, a za Mikića su mu rekli da je dobar pa ga je pozva. Za Durdova mu vjerojatno nitko nije javio da isto nije loš. Jesu li poslovi pomoćnika u reprezentaciji oličaj bivših mu suigrača također preskakanje stepenica? Da, to je zapravo teza s kojom se ja slažem i to smo mi već nekoliko puta pričali, ali da sad ne ponavljamo se po, po tom pitanju slaganja tih stožera vezano za meni je tu mislim problem samo, slažem se s tobom što si rekao, ok, možeš ga zvat, ne možeš ga zvat, nije sad strašno, nije zvat ga idući put i dobro. Ali e, problem je upravo taj, zapravo problem je stvorila izjava Olića. Onda je u izjavi samo rekao, na ovoj poziciji imam pokriveno, ovdje smo deficitarni, vidjeli smo i u toj postavi, to je jedna od tema koju sam te mislio pitati, Moris Valinčić. Valinčić koji je odigrao, jako slabo, te ne slabo, nego malo u istri, Taka. i tek sada kada se ponovo vrati, onda odmah... O, i, da, odjednom, to, očito vidimo da imamo problem na toj poziciji sa u obje selekcije da, da da to popunimo i jasno je da je deficitarna pa onda se toga ovaj uhvatiš i tako objasniš i to je to al to je kako su u haenesu možda preskakali pozicije po nekim nogometnim kriterijima tako čini mi se da možda i u pr -u su možda mogli malo pametnije al dobro da ne ulazimo sad